odlazimo u susjedstvo. Srpska premijerka Brnabić ponudila je ostavku, a predsjednik Vučić najavio je mogućnost raspuštanja parlamenta pa i izvanredne izbore. Događa se to pod pritiskom prosvjeda Srbija protiv nasilja, dok Vučiću popularnost pada. Ide li Srbija na izbore prije vremena ili Vučić opet blefira? Matija Mlinarić. Lideri Srbije najprije nisu uzimali prosvjede za ozbiljno, a sada strepe pred onim što bi oni mogli donijeti. Tri dana nakon što su se snimili na terasi predsjedništva s trešnjama, uslijedilo je televizijsko obraćanje uživo. No već na samom početku protiv srbijanskog predsjednika urotio se mikrofon. I vjerujem da ćemo ipak pronaći. Molim vas, samo hvala vam. Premijerka Brnabić svoje dio ispričala bez ikakvih tehničkih poteškoća. Osudila je članove opozicije koji su, kako kaže, jedva dočekali ovakvu tragediju kako bi je iskoristili za prosvjede. Zato je ponudila svoju ostavku. Spremna sam i računajte da moju ostavku imate na stolu. Smatram da je izlaz iz ove krize parlamentarni izbori do kraja godine. Ostavljam predsjedniku Republike da na kraju krajeva donese takvu odluku. Ako ne dođe do razgovora s opozicijom, Vučić tvrdi, izbori će biti jedino rješenje krize. Dakle, sada je jasno da ćemo imati prevremene parlamentarne izbore. Ovo je samo pitanje mjeseca tačno u kojem će ti parlamentarni izbori biti održani. Prelazne vlade neće biti, jer za prelaznu vladu je potrebna moja odluka, a takvu odluku nikada neću doneti. I odmah je krenuo u akciju. Najavio je u istom obraćanju da će za gotovo 16% povećati plaće radnicima u prosvjeti i medicinskim sestrama, dok će umirovljenike počastiti sa 20% većim mirovinama. Majkama će na račun uplatiti 85 eura za svako dijete do 16 godina, a snizit će i cijene kruha. No i u predstavljanju mjera opet su se pojavili problemi s mikrofonom. Agonija je trajala gotovo 2 minute. Da li čujete sad? Imamo osnovno obrazovanje, zaposlenih imamo. Pa ne znam kako se neću, stvarno ne vjerujem ništa. A hoće li sve što je srbijanski predsjednik sinoć rekao umiriti ili dodatno razljutiti građane, vidjet će se već sutra, kada je najavljen novi, sada već 6. prosvjed Srbije protiv nasilja.